Četvrtoga dana iznošenja obrane u slučaju Fimi Medija bivši premijer Ivo Sanader rekao je da je sve svoje nekretnine, ali i većinu umjetnina kupio prije bilo kojeg nedjela za kojega se tereti. Tvrdi da se u nalazu vještaka, iz kojega se zaključuje da se obogatio korupcijom, ne spominje 13 godina njegova rada u Austriji. I danas je ponavljao da USKOK manipulira iskazima svjedoka. Vladin zrakoplov kao premijer nije zloupotrebljavao, niti letio s njim po obitelju London, Veneciju ili Beč. Dakle, nije točno da bih ikad išao u Beč sa Vladinim avionom isprobati frak koji mi je bio potreban za operni bal u Beču. Blindirani BMW je kao premijer morao imati, jer su takvi standardi osiguranja štićenih osoba. I meni je bilo posve svejedno, hoće li to biti BMW, Mercedes, Audi ili neka druga marka, ja ne znam tko sve ima blindirana vozila. Thompson nikad nije trebao pjevati za HDZ. Nema onda, kazao je Sanader, nikakve logike da ga je HDZ platio da ne pjeva ni za druge. Za koga drugoga bi Thompson trebao pjevati pa oduzeti HDZ-u birače? Za SDP sumnjam. Suprotno tvrdnjama Mladena Barišića kaže da ni drugi pjevači nisu dobivali novac izvan ugovora s HDZ-om. Spomenuo sam Mišu Kovača i Ninu Badrić, ja o tome ne znam ništa i između njih i Barišića vjerujem njima. Opet je spomenuo dnevnice u inozemstvu kao premijer i jednostavno ih nije bio u prilici trošiti. Ja sam rekao nisam bio u prilici platiti ručak 20 godina, a ne nisam platio ručak, zato jer sam što? Škot. Stvara se fama, kazao je Sanader, da je vlastito bogatstvo stekao novcem od Fimi Medije. Kolekcija slika posebna je priča. Skuplja je, kaže, gotovo 40 godina. Mnoge su mu darovane. Pljenidbu slika iz kuće u Kozačevoj nazvao je medijskim spektaklom. Da je učinjen jedan teatar od toga, da je učinjena i agresija i uopće na kolekcionarstvo kao takvo, i na mene i na moju obitelj, i ja bih rekao i na umjetnost. Sanader će i sutra nastaviti s obranom. Biće to 5. dan iznošenja njegove istine o najvećoj hrvatskoj korupcijskoj aferi.